Hahaj! Pomozi Bože i veseli Bože. I danas i vazda. Moja mila i draga braćo, evo sastali se, a ne omrazili se, u laku grijehu, u dugu vijeku, vino pismo, a blago blagovasno. Daj, gospodare Bože, ovemu poštenome domaćinu svega odvoje, bez ikakve nevoje, kruha, vina, zdravlja, mira, meda i mlijeka, srebra i zlata, a sve od tebe, gospodare Bože, data i poslata, kako ono ioće oko Bog da. A ovu ću vam s Bogom za veliku dobru sreću i u ime svetoga trojstva i gospodina jednoga, koji je stvorio nebo i zemlju i sastavio našu svetu vjeru, da bi nas sveto trojstvo sačuvalo mutne vode, guste gore, tijesna klanca, manita vranca, njila broda i hrđava roda, kako ono ioće oko Bog da. A ovu ću u ime sopre i obraza, koji za njom rujno vino pijemo, i u ime poštenoga domaćina od ove kuće, da bi on išao po svijetu, ko pčela po cvijetu, kugoj bi junak išao, Bogu se molio, gospodu udvorio, gospoda ga milovala, a družina poštivala sukuda najviše pre svetom crkvom, gdje se skladni i pošteni obrazi gledaju. Neka se prijate i raduju, kako ono ioće oko Bog da. Amen. Haj, gospodare pravedni Bože, više je tvoga stvorenja nego moga govorenja. Gdje ja nijesa dotego riječi mojom, ti ispuni svetom vojom i ispomoći tvojom, kako ono ioćeš oko Bog da. Moja mila i draga braćo, pa ja sam vama dosta govorio i vas skladne i poštene obraze zagovorio. Nemojte mi što zamjeriti, može bi da je i u mene glava ko zelena trava ili jedna voćka na vrh brda puno tanka i visoka, pa koji goj vjetar puše s tom voćkom okreće, tako vam se i moja pamet prevrći. Ja vam zahvaljujem na posluhu, starijemu ko ocu, mlađemu ko bratu. Ja vam ljubim ruke, a gospodin Bog duše. A mi kako se očima gledali, srcem se ljubili, a naše duše ne ogriješili, kako ono ioće oko Bog da. Amen. Mili moji, ja vam ne bi daje, od Boga vam lijepo zdravje. Živjeli!